nastojati prikriti rezultati afere u INI i loš imidž zbog toga. Što vi kažete? Pa ne znam, vjerojatno išao neki briefing u Kragujevac da dobije nekakve talking points, pa o tome priča čovjek koji ne zna gdje stanuje, čovjek koji ne zna gdje mu supruga zvolirala, nema nešto docirati, domaći, dakle, mi smo mjere najavili za početak rujna, mjere će biti spremne, donijet će se, mi smo ti koji smo djelovali da se ova afera razotkrije, snažno smo osudili, borimo se protiv korupcije, radimo na rastu BDP-a na odličnoj sezoni, na korištenju europskih sredstava, na članstvu u euro, članstvu u Schengenu. Sada ako njima to sve skupo žao da smo mi ostvarili, sorry, to je njegov problem. Gdje će se pregovarati, gospodin Plenković, ko će pregovarati u ime Mađara i kako odgovarate kritičarima koji govore da u ime Hrvatske pregovaraju političari umjesto u ime Mađarske da pregovaraju zrušnici? Ne znam, nisam ću čuo tu informaciju. Pa, ko je prije pregovarati? Što se tiče nas, nas uvijek zastupa ministar gospodarstva, nema nas kod drugog. A mađarsku stranu, ko će zastupati? Predstavnik MOL, to je od onih dobro. Hvala. Hvala vam puno, vidimo se, doviđenja.